Avion našeg heroja, stožernog brigadira Rudolfa Perešina, došao je kući, u svoju Hrvatsku. Ovaj uspjeh rezultat je timskog rada, cijele vlade. A ovom prilikom želim se posebno zahvaliti predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, potpredsjednici vlade i ministrici vanjskih i europskih poslova, gospođi Pejčinović Burić, predstojniku ureda, gospodinu Zvonimiru Prki Petešiću, obrambenoj diplomaciji, Hrvatskoj vojsci na pripremi i organizaciji transporta i svima onima koji su doprinijeli povratku aviona u Hrvatsku. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti danas ovdje ispred Ministarstva obrane izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministre u Vladi Republike Hrvatske, aktivne i umirovljene generale i admirale, hrvatske vojnike i sve vas, drage goste. Posebne pozdrave upućujem gospođi Pereši, kćeri i ostaloj obitelji našeg poginulog heroja. Hvala vam i na ovom snažnom govoru za Hrvatsku. Ovaj avion je živući komad povijesti i simbol početaka Hrvatske vojske, odnosno Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Ovaj avion je simbol pobjednika, ali isto i otpora prema agresiji na naš dom i naš narod. Neka se kroz njega snježnošću sjećamo svih onih koji su svoj život položili na oltar naše jedine Hrvatske. Perešinov MIG danas nema veliku materijalnu vrijednost. Međutim, kao jedan od simbola borbe hrvatskog naroda za samostalnost, njegov povratak u Hrvatsku ima za našu državu nemjerljivu vrijednost. On je uspomena na hrabrost i prkos hrvatskih branitelja kojima je predstavljaju nadu u teškim vremenima. Ali, više od svega, on je uspomena na čovjeka koji se usudio reći da je Hrvat i da ne može i neće pucati na svoj narod, na istinskog heroja koji nam je svima dao snagu. On je naše nasljeđe. On je dio tradicije, pobjednika i sada je s nama, gdje i pripada. Pružit ćemo mu dostojan dom. Vjerujem kako ćemo do 2025. godine, kada slavimo 30. obljetnicu vojno-redarstvenih operacija Oluja i Bljesak, izgraditi vojni muzej po uzoru na druge zapadne zemlje i kako će ovaj avion u tom muzeju biti izložen na središnjem mjestu.